da evo, u ovom jednom svečanom činu i svečanom ambijentu potpišemo sporazum o suradnji na predstojećim općim izborima između Stranke demokratske aktivnosti, ASDA i Bošnjačkog pokreta. Ja gostima želim dobrodošlicu u prostorije kantonalnog odbora Stranke demokratske aktivnosti Unsko-Sanskog kantona. Selamim predsjednika Nermina Ogreševića i predsjednika Bošnjačkog pokreta gospodina Tokića. Želim vam dobrodošlicu, gospodine Tokiću, sa vašim timom. Mi smo i ranije imali dobru suradnju i na plodovima te suradnje idemo korak više i nadamo se da ćemo na općim izborima zajedničkim djelovanjem postići naše ciljeve, a to je što bolji izborni rezultat. Naravno, svima nama želimo uspjeh na predstojećim općim izborima. Predsjedniče, hoćete vi? Selam alejkum, dobar dan. Jasmin je već rekao šta je povod ovog današnje preskonferencije i ovog našeg okupljanja. Mi ćemo danas potpisati sporazum o suradnji na predstojećim izborima između ASDA i Bošnjačkog pokreta. Rekao bi da je ovo jedan normalni, očekivani slijed kad je u pitanju naša suradnja sa gospodinom Tokićem i Bošnjačkim pokretom. Kao što znate, mi smo 2014. godine na prošlim općim izborima podržali i kandidirali gospodina Tokića kao kandidata za predsjednika, odnosno potpredsjednika RS-a. Poslije tih izbora na kojima je gospodin Tokić napravio, ostvario zapažen rezultat, dobio značajan broj glasova, značajnu podršku građana, mi smo nastavili našu komunikaciju i suradnju. Ono što je činjenica jeste da mi dijelimo u značajnoj mjeri stavove kad je u pitanju Bosna i Hercegovina kao država, njena prošlost, planiranje znači budućnosti i rad na budućnost naše države. Oko puno tema se naravno slažemo i mislim da ova sinergija da je ona pozitivna, da će dobro doći u našem daljem političkom djelovanju i ovdje u ovom slučaju konkretno i na predstojećim izborima. Po potpisivanju ovoga sporazuma naravno mi ćemo krenuti u daljnji zajednički politički rad, promoviranje naših ideja pred opće izbore 2018. godine. U tehničkom smislu ovaj sporazum će značiti da će gospodin Tokić sa ljudima iz Bošnjačkog pokreta kandidatima biti na listama Stranke demokratske aktivnosti, znači ASDA, s tim da ćemo na materijalima i kad je pitan vizualni identitet, naravno imati i prepoznavanje Bošnjačkog pokreta. Mene raduje suradnja sa gospodinom Tokićem, Bošnjačkim pokretom. Mislim da ovo jedan također pozitivan iskorak u našim nastojanjima kroz političko djelovanje da napravimo posao dobar i da doprinesemo značajnim iskoracima u izgradnji naše i razvoju naše države i čestitam nam svima i raduje nas naravno suradnju. Gospodin Tokić, izvolite. Pa ja zaista sa posebnim zadovoljstvom mogu reći da današnje potpisivanje sporazuma o zajedničkom nastupu na izborima ASDA i Bošnjačkog pokreta predstavlja prije svega izraz naše brige za državu poslije oktobarskih izbora, dok se većina političkih subjekata brine za uskostranačke pozicije ili pozicije pojedinaca. Ovaj potez to pokazuje i mislim da je vrlo važno da se na političkoj sceni Bosne i Hercegovine i da se od strane bošnjačkog naroda artikuliše jedna nova bošnjačka politika koja će izaći iz jedne lažne podjele Bošnjaka na ljevicu, desnicu i centar, jer je država ugrožena, jer su građani Bosne i Hercegovine poniženi, bošnjački nacionalni identitet i jezički i kulturni na više od 75% teritorije države dovodi se u pitanje, a da nemamo adekvatan odgovor onih koji su izabrani i koji su obnašaju funkcije sa obavezom i zakletvom da zaštite Bosnu i Hercegovinu. Čak se teritorijalni integritet države Bosne i Hercegovine
kroz različita pitanja poput onemogućavanja slobodnog pristupa otvorenom moru u Bosni i Hercegovini ili korigiranja granica i narušavanja teritorija Bosne i Hercegovine na Drini, pokazuje da mi u ovom trenutku trebamo jednu odgovorniju državnu politiku. Mislim da ta državna politika izrasta kroz politiku stranke ASDA i da je ova stranka pokazala do sada da se i po metodu djelovanja i po politici, a posebno po dijelima, puno razlikuje od ostalih političkih subjekata na sceni, društvenoj sceni Bosne i Hercegovine. Uključenje Bošnjačkog pokreta u zajednički nastup na ovim izborima je, mislim, samo jedna etapa zajedničkog djelovanja, niza, dakle, i pojedinaca i grupa koji će doprinijeti da na političkoj sceni u izboru građani zaista imaju za koga pozitivno glasati, a ne glasati protiv nekoga. Prema tome, mislim da današnje potpisivanje u tom kontekstu predstavlja poseban i značajan trenutak za budućnost bošnjačke politike i sujedne Bosne i Hercegovine. Hvala predsjedniku Greševiću, gospodinu Tokiću i evo sada pristupamo potpisivanju sporazuma. Hajde da svi uskamo jednom. Hajde.